Od brojke 13, ma gdje se ona nalazila, gotovo nas poslovično obuzme neki nemir. Dakle, stiže nam 2013. i ne treba biti ni najmanje praznovjeran, a da sa sigurnošću možemo reći ne piše nam se dobro. Jer ova za nama je čisti užas, a i oni realni boje se da će pravi užas tek doći. U ovoj godini za nama nadali smo se koje ćemo, no nakon godinu dana koalicijske vlasti stvarno možemo reći da je nada umrla. Činjenica je da je nova vlast dobila u mira samo probleme i praznu blagajnu, no u godini dana ništa se nije promaknulo. Dapače, problemi su se produbili. U godinu dana odletjela su tri ministra, Zlatko Komadina, Mirela Holy i Radimir Čačić. Posvađali su se Milanović i Jakovčić, SDP i HNS svako malo uđu u neki rat dokazujući tko je jači, pa tako dobar dio nacije još uvijek s pravom misli da će Čačić iz zatvora voditi glavnu riječ. Predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika Silvano Hrelja izjavio je da nije do kraja zadovoljan onim što je Kukuriku koalicija napravila u prvoj godini vlasti, a građanima se ispričao jer koalicijska vlast još nije uspjela pokrenuti gospodarstvo i do kraja ispuniti izborna obećanja. Neviđeni cinizam Kukuriku koalicije možda je i ono što najviše boli. Obraćanje preko Fejsa, Twita i inih društvenih mreža, ignoriranje pa i vrijeđanje i odgovori u stilu baš me briga i imamo previše posla, zdušna i jedinstvena borba za zadržavanje svojih beneficija, nešto je čega je bilo puno previše u godini za nama. A silna obećanja domino efektom rušila su se i ruše se svakodnevno. Pa tako primjerice, prisjetimo se, nije prošlo niti mjesec dana od kada je hrvatska delegacija predvođena predsjednikom Ivom Josipovićem boravila u Dohi, a pridružilo je se i 40 hrvatskih poduzetnika, odnosno predstavnika naših poduzeća. Zajedno s Josipovićem razgovore s Kataranima predvodio je bivši potpredsjednik vlade i ministar gospodarstva Radimir Čačić, koji je u Dohi uspio dogovoriti dobavu prirodnog plina za budući LNG na Krku. No, kako se neslužbeno saznaje, za sada ništa od toga. Ministarstvo gospodarstva je poslalo nekoliko pisama s pozivom na uzvratni posjet Hrvatskom, tijekom kojeg bi se trebali nastaviti razgovori o katarskim ulaganjima, kao i otvaranju katarskog veleposlanstva u Zagrebu. No, odaziva za sada još nema. Ali tko kaže da nema blistavih primjera? Jedna od vodećih tema svih hrvatskih medija ovoga tjedna je odluka čabarskog gospodarstvenika Marijana Filipovića da znatan dio svoje osobne imovine preda na raspolaganje zakladi Marijan Filipović, čime će se steći uvjeti da se dio zarade uglednog drvoprerađivačkog poduzeća Finvest Corp usmjerava u poslove i projekte vezane uz potrebe grada Čabra i ljudi koji na tom području žive. No, kako živimo u teškim vremenima, ne samo u materijalnom smislu, nego i u onom vrijednosnom, malo tko više može vjerovati u čestitost i velikodušnost. Ali ima još svjetlih vijesti. Minimalna plaća u idućoj godini iznosit će 2974 kune, što je u odnosu na minimalac u protekle 4 godine više za čak 160 kuna. Dakle, nije da u 2013. neće biti dobrih stvari i razloga za veselje. Ni našim susjedima Slovencima čini se ne ide baš najbolje. Iako smo ih godinama uzimali za primjer i gotovo sa zavišću govorili, vidiš kako je onima u deželi, dogodilo se ono najgore. Pad je strmoglav, a krivci kao i svugdje političke elite. U više gradova tisuće Slovenaca izašle su na ulice. Pobuna je krenula iz Maribora, a povod je bio korumpirani gradonačelnik. Prosvjednici su se pomoću Facebooka okupili u Celju, Trbovlju, Ptuju i još nekoliko slovenskih gradova. Ima uhićenih, ranjenih.
Dakle, pobuna i bojkot posljednjih izbora jasno svjedoče o razočaranju Slovenaca u politiku i političke elite. Ulica je, svi znamo, posljednje mjesto gdje bi trebali tražiti pravdu. Vrijedi to i za naše prosvjednike. Ulice nikad nikomu nisu donijele dobro, no nažalost čini se to više ne čine ni institucije. A na Cambridgeu je u tijeku formiranje posebne radne skupine znanstvenika koja će osmisliti načine borbe protiv mogućeg istrebljenja ljudi. Centar će okupiti najveće stručnjake različitih znanstvenih disciplina, poput filozofije, astronomije, biologije, robotike, ekonomije i neurologije. Mogućnost da strojevi preuzmu kontrolu nad živim bićima zasigurno zastrašuje i zabrinjava. I usuglasit ćemo se, to treba spriječiti. A kako da se organiziraju naši sveučilišni nastavnici i znanstvenici, razgovarat ćemo s profesorom doktorom Hrvojem Kraljevićem sa Sveučilišta u Zagrebu. Profesore Kraljeviću, lijep pozdrav i hvala vam što ste se odazvali u našu emisiju. Prije nego što krenemo evo s ovim razgovorom, dopustite samo da malo podsjetim naše gledatelje. Dakle, bili ste ministar znanosti i tehnologije u vladi Ivice Račana. Čini mi se, ako se ne varam, ispravite me, negdje sredinom 2002. Otišli ste iz ministarstva, dali ste ostavku, naime kompletan HSLS je to tada učinio. Dobro, nije sasvim, ali tako, ali dobro. Dobro. No, u svakom slučaju zapamćeni ste kao jedan od boljih ministara, barem su to tako svi tvrdili, i čovjek koji je pokrenuo reformu visokoškolstva i znanosti, odnosno izradu novog zakona koja je težila toj jednoj, nazovimo uvjetno, radikalnijoj reformi, jer tada se o toj integraciji tek počelo stidljivo govoriti. Međutim, danas ste na jednoj tribini izjavili kako se od tada pa do danas gotovo ništa nije učinilo i da ste u biti zabrinuti gdje Hrvatska ide u tom segmentu društva. I još samo nešto da kažem, nedavno ste i bili potpisnik jednog otvorenog pisma nekolicine uvaženih hrvatskih znanstvenika koji su uputili svoje jedno, nazovimo isto tako, protestno pismo zbog zaustavljanja reformi. Da, dakle, danas sam izrazio stvarno zabrinutost i jesam zabrinut oko toga, jer u nekoliko navrata se već ustanovilo od onda, od kad sam ja pokrenuo razgovore o ozbiljnijoj reformi, kojoj je zapravo najvažniji cilj te reforme bi bilo jedna puno bolja organizacija sveučilišta, dakle integracija sveučilišta, izgradnja sveučilišta kao jedne prave ustanove, visokoobrazovne ustanove, a ne samo nakupine fakulteta, kakvo je sad recimo Zagrebačko. Posebno oko Zagrebačkog sam zabrinut, jer odande dolaze najveći otpori bilo kakvoj promjeni. Tamo na Zagrebačkom sveučilištu ima niz vrhunskih i profesora i znanstvenika, i stvarno ih ima. Međutim, organizacija je katastrofalna i u tom smislu se nije ništa dogodilo. Dakle, posebno govorim o Zagrebačkom sveučilištu. Ovdje na Riječkom je nešto. Ovdje je krenula nekakva, tu postoji neka vizija razvoja, tu se promišlja razvoj, sam svoj razvoj. Nedovoljno, ja mislim, i dalje nedovoljno. Nedovoljno naprosto zato jer svima oči imaju uprte u Zagrebačko sveučilište. Ako se ono ne mora mijenjati, zašto bi se mi mijenjali? Je li to zato što dakle, smo mi manji ili su manje jaki lobi? Pa možda i jedno i drugo. Ali i ogromna sveučilišta se mogu reformirati. Primjer je Bečko. Bečko se izvrsno, ono isto bilo tako organizirano u potpuno neovisne fakultete kao što je Zagrebačko. Međutim, ono se integriralo tokom nekoliko godina. Tamo je napravljen taj napor i to se dogodilo. Ovdje je ogroman otpor.
No, u Zagrebu je strašan otpor, Zagrebačkom sveučilištu je silan otpor prema bilo kakvoj promjeni. I nažalost, kako vrijeme ide, onda svaka vlada počne sve više misliti na sljedeće izbore i onda se reforme koje budu već pripremljene, onda se od njih odustane i ništa se ne dogodi. I onda krećemo uvijek abovo. Da. Nekoliko puta je bilo. Dakle, tada je bila sasvim primljenjena, tad kad sam ja, nisam ja zapravo dao ostavku, nego sam razriješen, ali zato sam rekao. Recite, je li samo politika razlog zbog čega se reforme ne provode? Da li su samo ti predizborno vrijeme, odnosno postizborno krivo, ili to ima još... Gledajte, jaki interesi su od određenih skupina, jaki interesi da se ne mijenja ništa, nego samo da se daje samo čim više novaca. Koji je novac, jel? Da, naravno, to je... da, novac. Jer, novac. Ali bilo bi, taj isti novac, a ogroman novac ide, dakle pola čitavog visokog obrazovanja je Zagrebačko sveučilište, pola od čitave Hrvatske, otprilike Zagrebačko sveučilište, dakle, pola novca za visoko obrazovanje, ali taj, ja znam da novca nedostaje stalno, međutim, ono što se dobiva bi se daleko pametnije moglo upotrijebiti i bilo bi novca za puno stvari pametnih da se pristupi nekakvoj ozbiljnijoj reformi u smislu bolje organizacije. Recite, možemo li zaključiti tako da u principu sve učilišta, odnosno naravno i fakulteti, na taj način sami sebi režu granu na kojoj sjede? Jer sami ste sad rekli, novaca je sve manje, svi smo svjedoci sad, evo nedavno je štrajk bio, doduše potpisan je ipak kolektivni ugovor, novaca je sve manje i opet je skresano za izdvajanje. Dakle, da li sve učilišta, u biti fakulteti točnije, tim otporom ka integraciji sami sebi uskraćuju? Naravno, ja inače smatram da bi država trebala, iako je kriza, iz krize država neće nikad izaći ako nemamo kvalitetno visoko obrazovanje i kvalitetnu znanost. Neće se dogoditi pravi pomak. Neće nikakvi bogataši doći ovdje puno investirati da svi živimo u blagostanju. To se neće dogoditi. Mi sami moramo biti dovoljno kvalitetni i dovoljno obrazovani. Ali ja inače smatram da u ovom trenutku bi država i država bi trebala davati više. Međutim, u situaciji takve neorganiziranosti bi to više bio uludo bačen novac. Dakle, ušteda se može naći puno. Pa puno se može, ali ja mislim da je bolja organizacija, da bi država i trebala davati više. Ali kad bi bilo jasno da će se taj novac na pravi način upotrijebiti, ne samo, evo, dajemo vam više. Recite, govorili smo dakle o reformama i o ovim zakonskim rješenjima kad je riječ o području znanosti i obrazovanja. Međutim, i strateški država, jel, na političkom nekom planu, nema u biti neke jasne odrednice. Pa sad slijedom toga, kako je to moguće? Već je mnogo i ministara znanosti i obrazovanja prošlo od uspostavljanja Hrvatske države. Svi su se kleli u znanje, međutim, nikako da krenemo od toga da se to znanje uistinu počne ulagati. Također, bilo je danas isto riječi o tom da nikako ne možemo pronaći krivca. Teško je vjerovati u to. Tko je kriv? Da li politički ministri znanosti i obrazovanja nemaju tu političku snagu i ne mogu napraviti? Uglavnom nemaju. To nije... Je li to slučajno? Ili? Pa ne znam, je li slučajno. Dakle, nekako mnogi od političara govore o važnosti toga, ali zapravo ne pridaje se dovoljna važnost. Ali glavni je problem nevoljkost vodstava pojedinih institucija da se uđe u ikakvu promjenu. To je glavni problem ovdje. I to i vrlo jaki lobiji se stvore koji onda sprečavaju bilo kakvo. To se nekoliko puta dogodilo i odbacivanje onog kojeg je pripremljen. Mislim da je kvalitetan tekst tada pripremljen kad sam ja bio ministar. To je onda bačeno u smeće. Donesen je nekakav zakon koji nije predstavljao kvalitetnu reformu, apsolutno, i to se sad vidi, ništa kvalitetno se nije dogodilo, tamo gdje je najveći problem.
ne kažem da se nigdje nije ništa kvalitetno, ali tamo gdje je najveći problem, a to je Zagrebačko sveučilište, ništa u smislu kvalitetne, dobre organizacije se nije dogodilo. Apsolutno ništa. Prema tome, taj zakon to nije potaknuo ni na koji način. Zbog toga je i vrlo neuspjela bolonjska reforma kod nas. Ona nije onakva kako je mogla biti. Ni blizu. Ti su studiji su kod nas, baš zbog te rascjepkanosti sveučilišta u fakultete, studiji nisu sveučilišni kakvi bi morali biti, kakvi su zamišljeni u bolonjskom procesu, nego su fakultetski, potpuno fakultetski, sa vrlo rijetkim izuzecima. Imate nešto interdisciplinarno, vrlo, vrlo, vrlo rijetki izuzeci. Dakle, sve skupa, nekako, čitava situacija je zabrinjavajuća. Silan otpor da se išta mijenja, to je izrazito. Postoje li baš dežurni kočničari ili je to naprosto inercija, jedna rigidnost cijelog sustava? Sustav je sad takav kakav je postavljen. Oni koji vode taj sustav, to su ljudi, vodstvo rektorata i vodstva fakulteta, oni ne žele da se to mijenja. Oni hoće da tako ostane i to je tako. To je, naprosto njima je to dobro i gotovo. I dakle, instrumenta nema? Pa, instrument bi bio kvalitetan zakon, ali se on onda spriječi da se donese nešto, nekakva promjena, nažalost. To je tako. I tako se vrtimo u začaranom krugu. To je jako. I poslije sad kad mi uđemo u Europsku uniju, to će zapravo srozati naša sveučilišta. Apsolutno. Ona koja se ne budu brinula o svom razvoju, srozat će, jer ćemo postati član jedne velike obitelji gdje ima izvrsnih sveučilišta, a mi nećemo imati takve. Znači, u biti dogodit će nam se ono o čemu godinama pričamo, ovi mladi najkvalitetniji, to je sada sa sustavom znanstvenih novaka koji ste usput vi upravo i pokrenuli, koji sada pa, najlaze... Ne mogu reći da sam ja pokrenuo, postojalo je to i 10 godina prije već. Da, ali pokrenuto, onda masovno... Ali sam nekako promovirao izrazito i poslije je to povremeno isto nastavljeno istim tempom. Sad je nekako to jako zapelo. Da. Oni sad nailaze na zatvorena vrata i dakle sad inače postoji obećanje ministra koje je rekao sad kad je bila prekjučer dodjela nagrada za znanost. Ministar Jovanović je izjavio da je zapravo odluka donesena da se tokom sljedeće godine stvarno oni kvalitetni koji imaju uvjete za docente, odnosno znanstvene suradnike, da se i zaposle. Dakle, to je doneseno, tako je rekao. Nadamo se da će tako i biti. Da. Recite, jesu li javnim sveučilištima prijetnja možda i visoke privatne škole? Ma nisu, nimalo. Ma kakve. Nema tu prijetnje. Jer čini mi se prijetnje da je brojka i način na koji se one otvaraju gotovo zabrinjavajući. Pa je, ali ipak ti brojevi studenata su neusporedivi. Daleko više, neusporedivo više studira na javnim. Na javnim sveučilištima nego na tim privatnim školama. Dakle, nisu ni prednja, ni konkurencija. Konkurencija nije. Osim toga, to nisu sveučilišta, to su visoke škole, to nije. Nisu, pa mogu oni postojati, nema, ali nisu prava konkurencija, jer oni su skupi, pa ovo je studentima ipak puno jeftinije studirati na sveučilištu javnom nego na tim privatnima. To je velika razlika. Da. Spomenuli ste, evo, da zaključimo na neki način da ćemo ulaskom u Europu još bolnije osjetiti cijeli problem. U čemu konkretno? Pa, iako i sada već naša mladež može ići studirati negdje drugdje, ali tada će to biti još jednostavnije, pa će odlaziti drugdje studirati. Ako ne budu naša sveučilišta dovoljno konkurentna. I onda ćemo se po svoj prilici morati mijenjati silom prilika, kad to već nismo učinili na vrijeme. Da. Šteta. Inače, velika šteta, jer to za razvoj jedne zemlje je to izuzetno važno. Da ima vrlo kvalitetno obrazovanje i, naravno, i ono osnovno i srednje, ali i visoko obrazovanje, da ima vrlo kvalitetno to. Bez toga nema pravog napretka. I vratimo se sad samo onda malo unatrag, to smo već dotakli. Svi, ali zaista svi to pratimo,
koliko god, desetljećima unazad, svi upravo tu tezu uporno ponavljaju, međutim, uvijek opet nastaju onako oni oprečni stavovi i teze što je prije. Da li moramo prije razviti gospodarstvo da bi imali nešto novaca, pa onda financirali obrazovanje, znanost, odnosno istraživanja, ili je put obrnut? Ja zapravo zastupam potpuno obratno. Mi nećemo razviti naše gospodarstvo ako ne budemo imali kvalitetno visoko obrazovanje. To je meni, ja sam čvrsto u to uvjeren. Evo još jedna poruka da. Političarima. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru i lijep pozdrav još jednom. I vama.